uređaj puno pomogao nama koji se bave tim poslom, agencijama poglavito, jer je puno znanja, puno informacija, puno novosti, puno mogućnosti koje Engage nudi naprosto ovdje na Pladnju ponuđeno svima. Google Engage za nas je stvarno došao u pravom trenutku. Bavimo se web dizajnom za mikroklijente i trenutno im radimo web stranice, ali ono što im fali je sama promocija. S time da smo sami sa Google AdWordsom počeli i iznimno smo zadovoljni jer imamo čak 10 puta povrat na investiciju i to sad želimo prenijeti svojim klijentima. I od Google Engage očekujemo da ćemo dobiti i edukacijske materijale koji će neće samo koristiti nama, nego i našim klijentima jer ćemo im time pomoći da mogu pratiti trendove na online tržištu u Hrvatskoj i tako i povećati svoje poslovanje. Drago mi je da je Google pokrenuo i ovu vrstu kampanje i prema agencijama, jer agencijama isto nedostaje i znanja i informacije kako kvalitetno iskoristiti online oglašavanje. Između ostalog, od ovog očekujem prije svega da svojim djelatnicima, odnosno da svoje djelatnike educiramo u ovom segmentu da možemo čim više raširiti poslovanje u ovom segmentu gdje primjećujemo definitivno i budući rast. Inside. Release your mind, let the spirit move inside.